i znamo da je protivnik nije bio baš ono što se kaže toliko težak, ali bitno je da smo se pripremili i da smo zabili 17 gubitaka, podigli samopouzdanje i naravno prenijeli neke stvari što smo možda radili na treningu i naravno moramo biti zadovoljni, nije lako u današnjem nogometu zabiti 17 gubitaka i naravno sa ovom utakmicom se pripremamo za ove dvije utakmice Armeniju i Škotsku i naravno da moramo biti zadovoljni. Evo, sami ste spomenuli Armeniju koja slijedi u subotu. Armenci su inače danas okrenuli Škote u 10 minuta, pobjedili 3-2. A što očekujete te utakmice? Pa ništa novo. Znali smo da Armenija je ekipa koja te uvijek može iznenaditi. To je danas napravila protiv Škotske. Čekaju nas dvije teške utakmice. Naravno, prisutan je umor, ali vjerujemo u našu kvalitetu. Vjerujemo da smo dobri, pripremit ćemo se i prva tri boda smo spremili i vjerujemo u ove dvije ostale utakmice ostvariti 9 bodova, ono što pošto smo došli i što očekujemo za to elitno kolo. Evo, znamo da ima i nekoliko novih igrača na popisu. Danas je priliku dobio mladi Noah Field-Pesch, dosta je dobro izgleda, ok, ovo je Gibraltar, ali predstavio se u dobrom svjetlu. Što očekujete od tih igrača novih? Pa gledajte, svi igrači koji su ovdje došli su tu zato što su to zaslužili svojim pozivom i radom. Naravno, napravili smo dosta velik filter kroz prijašnje turnire i ovo je 11 najbolji. A moramo isto tako kazati da imamo i peha sa koronom i sa ozljedama. Vidimo danas Duvnjaka, tako da jednostavno nismo ni kompletni, ali vjerujemo da će to u budućnosti biti još bolje. I naravno, da nam je drago da je Peš tu i svi ostali igrači. Mislim da djelujemo kao ekipa i raditi na tom samopouzdanju što je najbitnije, uigrati ekipu i mi znamo koji je naš cilj. Uzeti 9 bodova, znamo da neće biti lako i vjerujemo u to. S Duvnjakom, jel imate informacije, sve u redu? Pa ima problema s rukom, nadam se da će biti spreman za drugu utakmicu. Naravno, bilo je bolje da izađe, da ne pogorša tu ozljedu, ali vjerujemo da će biti sve u redu. Mi smo odigrali jedan jako dobar posao, napravili smo top utakmicu i mislim, imali smo još šanse, mogli smo zabiti još koji gol, ali sasvim je ok. Evo, slijede vam utakmice protiv Armenije i Škotske. Armenija je malo iznenađujuće pobjedila Škote 3-2. Što očekujete u te naredne dvije utakmice? Pa, utakmice neće biti lake, ne smijemo nikog podcijeniti. Moramo kao prvi proći skupinu i kvalificirati se za Euro. To nam je cilj.